Pretpostavljam da će do dogovora ipak doći, jer nijednom akteru ne odgovara da on bude taj koji će biti optužen za sigurnosnu ugrozu Republike Hrvatske, dok je jednom sigurno, a možda i obojici, odgovaralo da ova afera izađe u prvi plan da bi se manje razgovaralo o plinskoj aferi. Ne mogu pretpostaviti do kakvog će dogovora doći, možda do nekog privremenog rješenja, ali sam gotovo sigurna da neće dopustiti da se ova priča proteže u nedogled, jer bi onda doslovce svojim odlukama bacili Hrvatsku u sigurnosnu ugrozu, što si niti jedan niti drugi ne mogu dopustiti. I ako su obojica od početka znali da će u zadnjem trenutku njihova kočnica popustiti, onda se postavlja pitanje zašto su mučili sve građane Republike Hrvatske do sada s nemogućnošću dogovora. U ovoj situaciji Andrej Plenković je odgovorniji jer nije poštivao zakone u smislu toga da se prethodno morao dogovoriti s predsjednikom Republike Hrvatske oko prijedloga kandidata, te na neki način javno pokušavao utjecati na taj izbor, što je neprihvatljivo. Međutim, u cjelokupnom sukobu, s obzirom na sva imenovanja koja se ne događaju pravodobno, i jedan i drugi su zaglibili do te mjere da građane sada sigurno više ne zanima tko je krivac, nego da se ovakve stvari više ne ponavljaju, a ova aktualna situacija riješi čim prije.